Braćo i sestre, stojimo pred zadaćom apostola koju su oni činili nakon Isusovog uskrsnuća. Zahtjevna zadaća. Poći u svijet, poći u svoju blizinu i navijestiti istinu: Isus je uskrsnuo. Isus je u konačnici pobjedio one koji su na zemlji mislili da su pobjedili. I apostoli se odvažno daju na svoj apostolski misionarski zadatak navijestiti Krista svima, i farizejima, i grešnicima, i različitim vjerskim sljedbama, i vođama, i vijećima, i vladarima, i filozofima, i učenjacima, grčkim, židovskim pisarima i pismoznancima. To je teška zadaća koja stoji pred apostolima. O tome nas izvješćuju kroz ove po uskrsne dane djela apostolska. Kako je samo teško stati pred ljude i kazati im da Bog od nas traži promjenu. Počet ću ovo promišljanje s dva primjera teškog susreta s istinom kad se počne propovijedati izvorni Isus Krist. Reći ću nešto kratko kao uvod o svetici svetoj Tereziji Avilskoj i svetome Ivanu od Križa. Biće nam puno jasnije zapravo što će se dogoditi i što se događa svima onima koji u naše vrijeme žele da se uistinu Bog događa u ljudskim životima. Da većma služe Bogu, a ne čovjeku. Da većma slave Boga, a ne sami sebe. Svetica Tereza Avilska je htjela korijenite promjene i obnovu svoga karmeličanskog reda. Odmah je u startu naišla na brojna protivljenja, samo zato što je podsjećala da trebaju živjeti tako da ugode Bogu, a ne vremenu u kojem žive. Bila je već od svojih i svoga reda stigmatizirana. Zajedno sa civilnim vlastima bila je i sudski progonjena. Potajice je morala ova svetica dolaziti u svoj grad, jer su joj prijetili samo zato što je tražila da se živi Boga na korijenit način, na izvoran način. Ali ona nije odustajala. Čak su joj prijetili i inkvizicijom i taj proces je bio na vratima njezinog života. Istu sudbinu, draga braćo i sestre, prošao je i svet Ivan od Križa, suutemeljitelj redovnica bosonogih karmelićana, redovnika karmelićana. On je bio zatvoren 10 mjeseci i mučen kao najveći zločinci svoga vremena od onih koji nisu htjeli da se izvorno živi Isusa Krista, nego su se s vremenom prilagodili, su obličili obličju i naličju ovoga svijeta, trendovima ovoga svijeta. I sveti Ivan i sveta Terezija, bez obzira na progone i prozivanja, podmetanja i izrugivanja, nastavile su svoj put navještaja. Spokojno su nastavili živjeti, propovijedati, i onda su tek kasnije mogli doživjeti radost plodova koji danas stoje kao
divni, ne samo ukrasi, nego proročke poruke našega vremena. Što se to u čovjeku opire da nije spreman zaviriti u vlastiti život i čuti riječi kako bi bilo vrijeme da uistinu počnemo Isusa Krista izvorno živjeti, izvorno propovijedati. Sveti Ivan je govorio da je dužnost njemu vratiti crkvi zdravlje, a to je podrazumijevalo kirurški zahvat, ne nekakve male korekcije, ne izvanjsko umivanje, ne promjenu retorike, nego dubinsku promjenu mentaliteta onih koji žele uistinu unutar crkve slijediti Isusa Krista. Jučer smo imali spomendan jednog sveca liječnika iz Napulja, svetoga Josipa Moskatija. Zovu ga svecem liječnikom. On je bio vrhunski dijagnostičar. Dijagnostičar je onaj koji utvrđuje bolesno stanje i traži, definira bolest. Taj sveti liječnik kojeg je papa sveti Ivan Pavao II. 1987. proglasio svecem, sav se dao u službu, služeći siromašnima, i svoju zaradu je davao siromasima. I kad je umro, svi su rekli, umro je sveti liječnik. Mi smo, braćo i sestre, potrebni dijagnostičara. Potrebni smo danas u naše vrijeme, a to je zapravo otvaranje svoga srca i svoje savjesti. Ulazak u prostor istine, razotkrivanje tame i prostora smrti u našim vlastitim životima, to je dijagnostika, to je dijagnoza, da se utvrdi od čega mi to bolujemo, što se to uvuklo u naše živote, što se uvuklo u civilizaciju našega svijeta, kakve su to bolesti koje su zahvatile čovjeka da više u njemu nema mjesta za Boga, za Isusa Krista, za Božja načela, za Božju pravdu, za Božje zakone, za savjest. Dijagnoza nam je potrebna da vidimo što se to dogodi s ljudima, kršćanima, koji kada se domognu moći, bilo političke, bilo ekonomske, da u tom trenutku zaboravljaju na svoje kršćanske vrednote, prešućuju svoju vlastitu savjest, a i dalje se žele nazivati kršćanima. Treba nam dijagnoza da utvrdimo što se događa u svijetu takvih licemjera. Što se događa u svijetu onih koji danas Tereziji Avilskoj, Ivanu od Križa, ovome svetom Josipu Moskatiju govore, ne treba Boga živjeti do kraja, nego samo u formama i povremeno. Vidimo, braćo i sestre, kako se večeras susrećemo sa jednim mudrim zakonoznamcem židovstva, Gamalijel. On je shvatio o čemu se radi. Kada su zarobili apostole, držali ih po tamnicama i progonima, on je izišao i stupio pred vijeće kao razborit čovjek i kazao svojima kazao, ljudi moji, zar nije vrijeme da stanemo? Zar nije vrijeme da propitamo i vlastita svoja djela? Zar nije vrijeme da promislimo što to mi činimo? Što to činimo s ovim prorocima našega vremena koji tako žarko navještaju Isusa Krista, koji se i pod prijetnjama, zatvorima i tamnicama ponašaju kao da se ništa ne događa i dalje su radosni, a mi smo na svjetlu tužni. Nemamo radost života.
I taj Gamalijel kaže, hajde, budimo iskreni. Imali smo, kaže, Teuda. Tvrdio je da je on taj vođa od Boga poslani. 400 ljudi je svojih sljedbenika imao. Međutim, kad je nestalo Teuda, nestalo i sljedbenika. Nitko ga više nije slijedio. Ali vidite li ove, Isus je umro njihov, ali oni ga i dalje slijede. Kažu da je uskrsno. Kaže, promotrite Judu Galilejca. I on je, kaže, za sobom poveo narod. Povukao mnoge. Imao je pristaše i svoje pobornike. Ali međutim, nestalo je i njega i pobornika. Zar ovo, braćo i sestre, ne može biti jasnija poruka ljudima i vođama našega vremena? Bez obzira u kojoj državi to bilo. Kada danas ljudi se ponašaju da u ime demokracije, poput ovoga Teuda i Jude Galilejca, mogu narod okupiti oko sebe, ali te pristaše će se razbjeći, te pristaše će izdati i njih, kao što su odstupili i od ovih lažnih vođa i proroka. Zato ih poziva na odgovornost Gamalijel i na razboritost. Kaže, ljudi moji, ako je ovo od Boga što čine apostoli, to nitko neće moći ušutjeti. Ako je od ljudi, to će propasti. To smo mi ovdje u Međugorju toliko puta sebi i vama izgovarali. To je jedini možda i odgovor koji možemo dati na sve ovo što se ovdje događa. Ako je od Boga, to će opstati. Ako je od ljudi, propast će. Ne trebamo ni za jedno ni za drugo navijati. Pismo nam daje odgovor. Božja poruka je odgovor. Iako smo danas na neki način, osobito mi, u našoj domovini zabrinuti, nemoj se brinuti, narode. Ono što je od ljudi, propast će. I mogu izglasati bilo kakve konvencije i zakone, zvale se one istambulske ili bilo kojeg drugog naslova, koje se izravno kose s naukom katoličke crkve i Božijem nauku o čovjeku. Propast će. Razbježat će se svi oni koji su dizali ruke. Jer ono što je od ljudi, propast će i ne može opstati, a ono Božije, ono će ostati. I ako netko misli da ste vi mnogi koji ste ovih dana aktivni, pišete, izlazite kao kršćani na ulice, pa će vam možda reći da je bilo uzaludno, samo ću vam jedno spomenuti što svi znate, nije uzaludno. Da je bilo uzaludno, ne bismo spominjali Šimuna Cirenca koji je iskoračio iz mase i do dan danas ga spominjemo. Ne bi se spominjali Veronike koja je iskoračila iz mase. Nije uzaludno, dragi moji prijatelji, draga braćo i sestre, nikada nije uzaludno da si jedan na svijetu ako posvjedočiš za Isusa Krista. Zato ne trebamo mi ovdje na zemlji zbrajati brojke, nego otvoriti srce da se milost Božja počne događati. Vidite što su kasnije kad su apostole išibali njima rekli. Pustite ih, kaže, ali zabranit ćemo im da govore o Isusu. Zar možda na neki drugi način danas i mi unutar crkve to ne doživljavamo? Kad se možda nekima šalje poruka, imat ćete i neke privilegije, imat ćete i položaje, imat ćete i moć i novac, samo nemojte dizati glas, nemojte govoriti u ime Isusa. To su rekli apostolima, čitamo to u Djelima apostolskim, draga kršćanska braćo i sestre. To nama kršćanima na modernoj sceni ovoga našeg svijeta žele reći.
Nećemo vas progoniti, ali nemojte navještati Krista. Što se zapravo tu zbiva? Zbiva se ono da se želi temeljni nauk i zapovjed Isusa Krista prešutjeti. A što je temeljni nauk Isusa Krista? To je poziv na obraćenje i navještaj Božjega kraljevstva. Što se danas događa kada mi s oltara pozivamo na obraćenje, kada preispitujemo i svoju i tuđu savjest, kada pozivamo i prozivamo na temelju Božjih zapovjedi da se svi mi skupa zamislimo, onda se to kaže da zadiremo u tuđa ljudska prava. Vidite li vi gdje to ide? Danas je poziv na obraćenje, poziv da ne živiš grešno, poziv da ostaviš poganske bogove, poziv da ostaviš zemaljska idolopoklonstva, udaranje na tuđa ljudska prava. A ono drugo, navještaj Božjega kraljevstva. Zašto se toliko brani nama da navještamo Božje kraljevstvo, Isusovo kraljevstvo? Zato što se želi ovdje na zemlji stvoriti kraljevstvo ovoga svijeta. Što se želi stvoriti novi svjetski poredak. Oni žele kraljevati, čovjek želi biti Bog. Vidite li vi, to su te dvije sastavnice koje se danas žele uzeti iz ruku apostola našega vremena. Zato smo mi, braćo i sestre, i ovdje. I zato trebamo baš postupiti kao apostoli. A kako su oni postupili? Kaže, šibali su ih, dali su im da ih išibaju, a oni su, kaže, i dalje izišli radosni i bili su sretni. Ma pazite ovo, ma bili su sretni nakon tog šibanja da i dalje radosno govore za ime, to je za Isusa. Za ime, svjedočili su radosno. Pa ako nas danas i šibaju, pa ako nas i progone, pa ako nas i prozivaju, pa ako nas krivo interpretiraju, pa ako nas prozivaju, ne znam kako nazadnima, mi ćemo radosno posvjedočiti za ime Isusa Krista. To vam ovdje kažem, možete nas šibati, neće Božji glas biti ušutkan. Jer su nam apostoli pokazali put. Ima jedna priča koja je stara indijska, kako je jedan ratnik iskusni vodio svoga maloga sina i učio ga ratovanju. I tata je dječaku ovako rekao, već te trebam, kaže, učiti mudrosti života i svijetu i okruženju u kojem živiš. I kaže mu ćaća ovako, sine, koliko god si siguran u sebe, uvijek moraš paziti gdje gaziš. A onda ga je odmah dječak prekinuo i kaže, tata, pazi ti, tata, jer ja idem tvojim stopama. Draga braćo i sestre, mi idemo Isusovim stopama, ali smo isto tako dužni stvoriti gazišta po kojima će i naraštaj i nakon nas moći hoditi našim stopama časno i ponosno. Mi ovdje u Hercegovini smo i naš jedan časopis znanstveni zvali Stopama Otaca. Htjeli smo reći, mi kao fratri želimo ići onim stopama, onim gazištem kojima su naši Franjevci, mučenici, progonjenici, osuđenici hodili u sva vremena, ne izdajući Isusa Krista ni jednog trenutka. Tim stopama želimo ići. Zato je vrlo važno kakve su naše stope našega vremena. Mi još imamo šanse hodati po tuđim stopama, jer smo imali mučenike i svjedoke. Imali smo one koji su radosno, hrabro i odvažno posvjedočili za ime, za Isusa. I mi smo to pozvani činiti. Da djeca, da mladi mogu ići našim stopama, ali za Isusom. Zato se odlučujemo.
Mi smo crkva mučenika, braćo i sestre, izgrađeni na patnji Isusovoj i na patnji tolikih mučenika koji su prolili svoju krv za oltar, za Krista, za crkvu, za čovjeka, za ljubav i spasenje. Evo to želimo reći. Želimo ići stopama takve crkve. Želimo ići stopama crkve Stepinčeve, blaženoga Stepinca. To su nam uzori stope. Želimo ići ne kao uplašena crkva koja od vremena do vremena nešto rekne, nego koja će kao Stepinac uvijek imati riječ kada je u pitanju istina i kada je u pitanju obrana Isusa Krista i nauka Katoličke crkve. Zato je svima nama ovdje poruka večeras da paziš gdje gaziš, da paziš gdje gaziš i gdje hodiš, jer može li netko stavljati noge u tvoje stope, a da dođe do Isusa? Ili ga tvoje stope, ili ga tvoj put, ili ga tvoja izdaja, ili ga tvoje zatajenje, ili ga tvoje prešućenje odvede u propast, a širok put vodi u propast. Dragi moji vjernici, bez obzira koliko možda nekada oštro mi svećenici govorili, ma čini mi se opet nije dosta, gladni smo. Gladni smo Boga živoga. Gladni smo one reforme koju su provodili Terezija Avilska, Ivan od Križa, da većma ugađamo Bogu, a ne ovom svijetu. Što večeras reći nego moliti za vođe našega naroda. Neka ste ovdje mnogi iz inozemstva. Molite i vi za vaše vođe. Mi molimo za naše vođe. Da se obrate i da počnu ugađati Bogu, a ne interesima ovoga svijeta. Ne bogovima koji dolaze iz nekakvih konstruiranih centara moći. Poslušajte svoju savjest, bit će vam dovoljno. Otiđite u tišinu svoje sobe. Nemojte otići nakon glasovanja u buku restorana, u buku zabave, gdje ćete tražiti istomišljenike da vas hrabre kako ste kao dobro učinili, a savjest vam kaže da ste pogazili u sebi sakrament, pogazili ste vrednotu, prešutjeli ste Isusa. Molimo za vaše obraćenje, počnite ugađati Bogu, a ne sebi i ljudima ovoga grešnog narašta.